Ekipa Bok, danas je 7. dan, prvi dan adventa, prva adventska nedjelja. Kogod je mislio da je ovo jednostavno, nije. Ali, zahvaljujući ovom dragom malom Jelenku tu i hrpi prijatelji koji podržavaju cijeli projekt, pa ja se nadam da ćemo uspjeti. Danas bi se željeli na neki način posvetiti ljudima gdje je zapravo moje putovanje sa obiteljskom medicinom počelo, a to je Rijeka i riječki akvatorij. Nekad davno, prije jedno 20 godina, je dr. Leo Bressan pomogao da napravimo prvu prezentaciju sa obiteljskim liječnicima i odatle ta cijela priča putuje. Neću dužiti previše, svima vam je dosta iskakanje iz paštete mikromaratona. Današnju utrku ću vam posvetiti Leo Bressanu, Branku Popović iz Opatije, Jadranki Šojić-Karuza, Branislavi Popović, Nini Bašić, Jadranki Gačić-Komadina i svim dragim prijateljima i liječnicima iz Doma zdravlja Primorsko-goranske županije. Budite dobri, čuvajte se i izdržite nas još dan, dva. Nadam se da će i moja koljena izdržati i da se nećemo smrznuti. Danas je opet lijepo. Čuvajte se, sretna nedjelja i Pozdrav. pozdrav svima. Bok! Bok.